Startala je prva skupina, 800 metara seniorke. Grgić, Ivanči, Čujko, Zimanjik, Jajić, Suterina, Budek, Krešta, Jovana, Čibe i Boluza. Vidjet ćemo kako će proći ova prva skupina. Kristina Budek ide ovdje na čelo. Trkačica na 400 metara, sada trči svoju prvu utrku na 800 metara, zato je dobila prvu skupinu, nije imala rezultat u 2019. i 2020. I vidjet ćemo kako će proći prvih 400 metara. Dobar ipad ima Budek, vidjet ćemo sada prolaz. Sara Superina čini se na drugom mjestu, tamo za Slavoniju, na trećem Marija Grgić, Jajić na petom, Magdalena Čujko šesto mjesto i sada ide drugih posljednjih 300 metara. Čekamo rezultate skoka u vis. Čekamo sada rezultat, Dudek čini se još i pojačava, da vidimo posljednjih 100 metara, bit će to njena prva utrka na 800 metara i vidjet ćemo s kojim će rezultata ući u drugu skupinu, ostale trkačice. Dudek dakle je prva, a tamo borba Superina i Kljaj za drugo i treće mjesto, Dudek u cilju 2.15, 2.15.58 za Dudek. Jarić prelazi ovdje na drugo mjesto za Setice, Superina treća, trkačica Međimurje ovdje čini se dolazi, odnosno križevaca Lucija Zimonji i redom ostale trkačice prve skupine. Uskoro ćemo na semaforu vidjeti rezultate svih trkačica, a Ivančić za Sesete. I Paula Rešetar za Slavonija Žita Osijek u prvoj skupini.